Polaganjem vijenaca svim poginulim hrvatskim braniteljima, tako i prvom poginulom policajcu Policijske uprave Brodsko-posavske Zvonku Mikolčeviću u Ruščici, započelo je svečano obilježavanje Dana policije. Ovo je prilika, prije svega se sjetimo naših poginulih ratnih drugova, znači ljudi koji su živjeli san da ostvare državu Hrvatsku, oni su ostvarili, a na nama živima je sada da tu Hrvatsku napravimo boljom i kvalitetnijom zemljom za život svih nas. Razlog više što je općina Klakar stavljena na mapu kao suorganizator organizacije proslave Dana policije, ovo pokazuje da njihova žrtva našeg Zvonka Mikolčevića i njihovog djelatnika Šime Đamića nije zaboravljena i samim polaganjem vijenaca na spomen obilježe vidi se ta briga za našim poginulim braniteljima. Kako bi građanima, posebice djeci, približili rad policije, policijski službenici interventne jedinice izveli su pokaznu vježbu u Rušičkoj osnovnoj školi. Bilo je super, svidjela mi se. I što si naučila iz svega? Naučila sam da je biti jako teško policajac i da ima puno borbenih vještina. Vidio sam jako vježbu koja će biti jako u životu i sviđa mi se što su napravili. Kad ja narastem, ja ću biti isto policija. Policija nije samo represivni aparat, nego i preventivni. Znači, što više, mi uvijek radimo više na prevenciji, a represija, znači ono samo kad se nešto dogodi, onda nastupamo. Tako surađujemo sa obrazovanjem, znači od dječjih vrtića, od osnovnih škola, srednjih škola, fakulteta, surađujemo sa tijelima lokalne uprave i samouprave, sa svim institucijama koje na neki način mogu poboljšati da se svi naši građani osjećaju sigurno. Smatram da je ovo plod jedne dobre suradnje općine Klakar i policijske uprave. Kao što ste sami vidjeli, veliko je oduševljenje ovih naših najmlađih mještana i stvarno za jednu malu sredinu kao što je općina Klakar ovakve manifestacije dižu kvalitetu života i daju nam ipak na znanje da smo i mi bitni. A u sklopu svečanog programa dodijeljene su i zahvalnice istaknutim djelatnicima policijske uprave. Ove godine u mjesecu studenom bit će i 15 godina od kako sam ušao u sustav Ministarstva unutarnjih poslova. Drago mi je da sam prepoznat, da je moj rad prepoznat, zahvaljujem svim putem i ljudima koji su to prepoznali, zahvaljujem se svim radnim kolegama, a evo možda jedan i poziv drugima da uđu, dođu kod nas i evo pomogu nam svima ovom što radim skupa. Kako da ste odlučili biti policajac i kako je biti policajac? Pa od malih nogu bila je velika i jaka želja. Hvala Bogu, uspio sam je proći one određene parametre koji su bili potrebni da se ispune prilikom ulaska u sustav, odnosno u službu. 2008. godine upisao sam tečaj za prekvalifikaciju za zanimanje policajac i evo, kao što sam već rekao, 15 godina biti će. Meni je jako drago, ne radim između ostalog samo naravno zbog egzistencije, jako mi je drago i lijepo raditi ovaj posao. A povodom Dana policije bilo je omogućeno i razgledavanje policijske opreme i tehnike. Ovo sve što se nalazi je opasno, počev od ove male petarde pa do ovih velikih eksplozivnih sredstava. Znači, bitno je da sve što se nalazi na ovom stolu, ako zamijetite, ne smijete dirati. Znači, ako zamijetite, udaljite se i obavijestite policiju o pronalasku. To je jedini ispravan način kako ćete postupiti u slučaju nalaska ovakve stvari. Usto napominje, još je uvijek u tijeku policijska akcija Manje oružja, manje tragedija. Šta god da imali kod kuće, ovakvu veliku granatu, ako imate kod kuće, slobodno možete nazvat 192 ili 112, ostaviti podatke. Doći će policijski službenici u civilnoj odjeći, u civilnom automobilu i to preuzeti da niko ne zna. Tako da potpuno anonimno, potpuno bez ikakvih sankcija možete to prenesti. Zahvaljujući savjesnim službenicima, život u Brodsko-posavskoj, kako pokazuje statistika, siguran je život. A sigurnost možemo gledati statistički, a možemo gledati i osobni osjećaj svakog građanina. Ja se nadam da je osjećaj svakog građana da smo dosta siguran grad, pogotovo Slavonski Brod, a to nam i statistike pokazuju. Što se tiče migrantskog pritiska, on nije samo kod nas, nego i u cijelom svijetu, znači nosimo se kao i svi ostali, nastavimo spriječiti prije svega
te krijumčare, nisu ti ljudi krivi koji bježe, nego krijumčari koji na neki način zarađuju na svima njima. Tako se i mi borimo, kao i u cijeloj Hrvatskoj, u cijelom svijetu, sa borbom protiv kriminala, odnosno krijumčara, koji zarađuju pare na nevolji ljudi. Znamo koliko je značaj policije bio od samog osnutka Republike Hrvatske, znači oni su bili neka preteča stvaranja pobjedničke Hrvatske vojske i znači samog i Domovinskog rata, pa mirne integracije, pa cijelo vrijeme i čuvanja granice, pogotovo sad u Schengenu gdje imaju, da kažem, specijalne zadatke, gdje je to europska granica, i mislim da to hrvatska policija je obavila sa jednom velikom znanjem stručnosti. A policijski službenici poručuju, svojim daljim zalaganjem nastavit ćemo biti u službi građanima. Andrej!